Pozdrav, ja sam Navi Spektor Paul, onda našem kratkom videom predstavljam Ford Focus u titanijum opremi, karavanska izvedba. Vozilo je vrlo očuvano, sa odličnim paketom opreme. Od čega bi izdvojio prednje stražne LED svjetla, prednje stražne parkirne senzore, stražnu parkirnu kameru, aluminijske naplatke, veličine 17 cola, zatamljena stražna stakla, krovne nosače. Također imamo ovu zaštitu koja se otvara prilikom otvaranja vrata. Keyless entry sistem ulaska u vozilo bez upotrebe ključa, znači samo dodira na kvaku se otključava. Vozilo ima račune od servisa, nedavno odrađen mali servis i zamjena ulja u mjenjaču. Također je vozilo pregledano dijagnostičkim uređajem i uređeno za mjerenje debljine laka. Imamo senzor mrtvog kuta, preklapajuće retrovizore, premium ozvučenje, kožni volan koji je grijani, adaptivni tempomat, automatska svjetla, GPS navigacija, vozonski automatski klima uređaj, ovdje nam je grijani volan, ovdje su nam grijana sjedala, USB priključak, samo parkiranje, modovi vožnje, naslon za ruku, te bočni zračni jastuci. Ovu odličnu obiteljsku limuzinu u odličnoj opremi možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar Inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju od 6 mjeseci s mogućnošću nadoplate za 12 ili 24 mjeseca, te na vozilo ne plaćate prinos vlasništva. Također moguće i kupovina na leasing. Za sve dodatne upite nastojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju, lijep pozdrav!